Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život. Kada se govori o pravnom fakultetu, postoji jedan ispit koji se često spominje kao najteži. Radi se o ispitu iz predmeta Rimsko pravo. Rimsko pravo je jedan od temeljnih predmeta na pravnom fakultetu i izuzetno je važan, jer se mnogi današnji pravni principi temelje na rimskom pravu. Mnogi studenti se slažu da je ovaj ispit veoma težak i zahtjevan. Razlog tome je što je riječ o predmetu koji zahtjeva veliku količinu čitanja, pamćenja i razumijevanja. Rimsko pravo je vrlo složeno i može biti teško razumjeti različite koncepte i principe koji se u njemu nalaze. Kako bi se pripremili za ovaj ispit, studenti moraju čitati mnoge knjige i materijale, pohađati predavanje i seminare, te vježbati rješavanje zadataka. Unatoč svim ovim izazovima, studenti koji uspješno savladaju ovaj predmet imaju veliku korist. Znanje koje se stječe na ovom predmetu može biti vrlo vrijedno u praksi, jer se mnogi pravni principi temelje na rimskom pravu. Također, uspješno savladavanje ovog izuzetno teškog predmeta pruža studentima veliku satisfakciju i samopouzdanje u njihovom akademskom uspjehu. Studiranje može biti zanimljivo. Kako? Gledaj Studomat TV i čitaj studomat.ba. Ti gledaš Studomat TV by Halo, tvoj vodič kroz studentski život.